Na početku današnjeg dnevnika vodimo vas na Ravnu Goru. U organizaciji Ravnateljstva civilne zaštite te Varaždinskog područnog ureda civilne zaštite, a u suradnji s lokalnom zajednicom i žurnim službama, ondje je prigodno obilježen Dan broja 112. Sustav 112 u Republici Hrvatskoj uspostavljen je 2005. godine. Kako bi obilježili Dan europskog broja 112 na području svih područnih ureda civilne zaštite, održala su se brojna događanja. Tako je na području Ravne Gore u organizaciji Centra 112 i HGSS-a Varaždin održano orijentacijsko hodanje u kojem je sudjelovalo 50-ak pripadnika žurnih službi i 7. gardijske brigade Pume. Bila je to ujedno i prigoda da se rezimiraju jednogodišnji rezultati po pitanju broja poziva na 112. Na razini prošle godine imamo negdje nešto manje od 1,5 milijuna poziva na žurni broj 112 koji je u različitim aspektima složenih događaja, sigurnosnih događaja, hitne pomoći i tako dalje. Znači dijeli se na te pozive negdje oko 800 tisuća aktivnosti bilo, a moram isto tako reći da u ovih 15 godina, jer evo obilježavamo i 15 godišnjicu broja 112, je negdje oko 28 milijuna poziva koji su obradili operateri koji rade u centrima 112. Tijekom 15 godina od kada je u Hrvatskoj uspostavljen jedinstveni broj 112, podigla se i svijest građana o dostupnosti i namjeni broja 112. Kada smo uvađali broj 112, mi smo u tom trenutku imali čak negdje 70 i nešto posto takvih poziva i loših poziva gdje se i djeca igrala, gdje su neki nazivali i tražili pomoć, a ona nije bila potrebna i tako dalje. Mi smo danas negdje ispod 3% takvih poziva, zlonamjernih poziva ima i dalje, ali kroz edukaciju ovih 15 godina i kroz različite i normativne akte koje smo donijeli, taj broj poziva je pao. Ono što isto tako moram istaći da temeljem analize koje smo radili i upoznatosti stanovništva sa brojem 112, da smo na jednoj zavidnoj razini, negdje oko 68% ljudi stanovništva Republike Hrvatske zna da je 112 broj na koji mogu dobiti sve žurne službe u Republici Hrvatskoj. Znači i vatrogasce, i policiju, i hitnu pomoć, znači sve ono što im treba, a i druge organizacije kao inspekcije, komunalne organizacije, znači sve ono što im je u nekom trenutku kada se nalaze u potrebi. Voditelj Županijskog centra 112 Varaždin Zdravko Lazar upoznao je okupljene koliko poziva je stiglo za područje Varaždinske županije. U 2019. godini imali smo preko 30.000 poziva. Uglavnom, veći dio poziva odnosi se na hitnu medicinsku pomoć, znači kad ljudi traže ili savjet ili intervenciju hitne. Imali smo dosta poziva vezano uz požare, ne toliko puno, ali to je bila dio koje smo preusmjeravali javnoj vatrogasnoj postrojbi i ostalo se odnosi na ove pozive kad su ljudi imali nekakvu nesreću, prometnih nesreća i tako dalje. Rad žurnih službi te operatora na broju 112 pohvalio je zamjenik Varaždinskog župana koji je ujedno i načelnik stožera civilne zaštite Varaždinske županije Robert Vugrin. Moram reći da žurne službe jesu spremne, to je ono što i ljudi očekuju, da bi bile spremne upravo takve nekakve preventivne vježbe, redovite vježbe koji svaki opet za sebe kontinuirano radi, dovode do toga da stvarno građani mogu imati povjerenja u svoje žurne službe. Sustav 112 je sigurno u punoj mjeri zaživio onako kako je inicijalno to bilo i zamišljeno. I građani Varaždina upoznati su sa radom jedinstvenog broja 112. Grad Varaždin je zaista siguran grad. Mislim da svi zajedno, i građani, ali i naši posjetitelji mogu biti zadovoljni sigurnošću na našim ulicama. Dobro je imati taj međunarodno prepoznat broj 112. Varaždin je turistička destinacija. Tijekom cijele godine imamo od špancirfesta, baroknih večeri, adventa, veliki broj gostiju u našem gradu i zaista je dobro da i oni znaju taj broj 112 na kojem na 5 stranih jezika mogu dobiti informaciju u slučaju bilo kakve nezgode. Naši građani znaju taj broj, naša školska djeca čak i u vrtiću svi znaju 112. Svi zapamtite ako niste znali.